Zagreb je već zaboravljen i sve su misli okrenute Karlovcu, momčadi koja je već praktički ispala iz lige, ali protiv koje Osijek ima najlošiji skor od svih prvoligaša. Naime, bijelo-plavi u svim dosadašnjim utakmicama Karlovcu nisu uspjeli zabiti niti jedan pogodak. Bez jednog gola nismo im uspjeli postići sve ove utakmice, niti jedan gol. Onda je jasno da ovu utakmicu koju igramo pred našim navijačima i u ovoj zahtjevnoj situaciji da moramo učiniti sve da tu tradiciju poništimo i da dođemo do sva tri boda. Nažalost, imamo opet kadrovskih problema kao što imamo i uvijek. Nedostajaće Gavrić i Šorša zbog ozljeda te Lukačević zbog tri žuta kartona, no u sastav se vraćaju Kvržić i Maglica, a ono što je novost je to da će bijelo-plavi zaigrati s tri napadača, Maglicom, Peroševićem i Miličevićem. Izgovora nema, nastupit će najspremniji za osvajanje tri boda, a Osječani očekuju i sigurnu pobjedu, pa se navijači ne bi trebali kao u većini slučajeva do sada nervirati do posljednjeg Sučevog zvižduka. Mi smo sigurno napaljeni na tu utakmicu jer svaka pobjeda nam je bitna, pogotovo domaća, jer sve vidite sami po tablici da je sve to blizu, kako gornji dio tablice, tako i donji, tako da bitno nam je osvajati ne bod nego bodove i ja smatram da smo u subotu mi favoriti i da stvarno ne trebamo bježati od toga i da trebamo pokazati pravu igru i osvojiti bodove. Dobra je to pozivnica za sve navijače i ljubitelje NK Osijeka da posjete gradski vrt u subotu od 16 sati. Dva sata ranije pak u klupskim prostorijama bit će održana dugo očekivana skupština kluba na kojoj će biti izabrano novo čelništvo.